zajedno sa dodjelom priznanja i medalja. Za treće mjesto u kategoriji djevojčica svoje ekipa osnovne škole Luka, a dodjelu medalja i pehara dodijelit će Damir Štoklić, član izvršnog odbora školskog sportskog saveza grada Zagreba. Aplauz! Ekipa koja je osvojila treće mjesto Monika Sušac, Elena Pugar, Lara Magović, Mija Brkić, Nika Rakić, Helena Sušac, Gabriela Rezić, Ana Krašovec, Sara Juričić, Ana Čelger, Lara Bulić i na čelu voditelja ekipe Sani Marković. I treće mjesto u kategoriji dječaka osvojila je ekipa osnovne škole Pavleka Miškine, a Zvonimir Bičanić, član izvršnog odbora školskog saveza grada Zagreba, dodijelit će zaslužene medalje i pehare. Ekipa u sastavu Franko Kekes, Antonio Šimić, Tvrtko Puškarić, Božidar Zelić, Jako Čurić, Nikola Burić, Pao Benešić, Ian Horvat, Toni Karačić, Mateo Budić, Roko Tičić, Luka Štrk, Ante Datković, Ivan Palac, Lovro Beljak, Marko Beljak, Frana Orica, Tomislav Švibak, Eugen Trebaj, Hrvoje Ščarinić, Karlo Alpeza, na čelu s voditeljem Goran Nakijan i Dražen Beđeca. Drugo mjesto djevojke osnovna škola Prestje dodijelit će medalje i pehare Ivan Bertović, član izvršnog odbora školskog saveza sportskog grada Zagreba, a osnovna škola Prestje nastupila je u sastavu Ana Prodelić, Ivana Mikulić, Antonija Medveš, Lucija Citanić, Gabriela Petrović, Mija Boška, Mija Kupek, Idrala Bešan, Katarina Zubanski, na čelu s voditeljem Grege Tolić Striko. Drugo mjesto za dječake medalje i pehare dodijelit će Ivana Kupek, član izvršnog odbora školskog saveza sportskog grada Zagreba, a drugo mjesto osvojila osnovna škola Antuna Mihanovića u sastavu Karlo Jurkoja, Bogdan Tolić, Dorijan Halep, Kristijan Ribanić, Karlo Štepan, Dominik Vrkonja, Patrik Potočev, Fin Gorković, Petar Filipović, Filip Potočev, na čelu sa Šandor Nikolom. I kroz Zagreb poslovna prvenstvo školskih sportskih društava Republike Hrvatske u kategoriji djevojčica osvojila je ekipa osnovne škole Nikole Tesle, a medalje, nagrade i pehare dodijelit će i Tomislav Čaklec, član izvršnog odbora školskog saveza sportskog društva grada Zagreba. Ekipa koja su Alaš Kurnić, Eva Štefanić, Mija Sulajac, Lucija Dalić, Ines Petković, Dora Nikošević, Lara Sulajac, Elena Jurčić, Nina Dekanić, Ana Stepinec, Ema Nikošević, Bruna Kuban. Na čelu sa voditeljem Lalić Radmilo.
I prvaci grada Zagreba i plasmana prvenstva školskih sportskih društava Republike Hrvatske u kategoriji dječaka ostvarili su članovi ekipe osnovne škole Malešnica. A pehare i nagrade i medalje dodijelit će Boris Dvoršek, instruktor Zagrebačkog nogometnog saveza. Osnovna škola Malešnica nastupila je u sastavu Marko Lipovac, David Čolić, Filip Prnić, Jakov Prnić, Skelesen Samohode, Leo Benković, Toni Konovek, Mihael Stojčić, Bruno Svetina i Bruno Penesić, uz vodstvo voditelja Jurelić Ilije. I na kraju nagrade za najbolje strijelce. Kod djevojčica bila je to Mija Tupe, osnovna škola Brestije, a kod dječaka Nikola Brkić, osnovna škola Mate Loroka, a priznanja će dodijeliti predsjednik Školskog saveza grada Zagreba Goran Hudovski. Još jednom pozdravimo natjecatelje, osvajače prvih, drugih i trećih mjesta. Također pozdravimo njihove voditelje i navijači isto tako. Možete sami sebi dati jedan aplauz. Ajmo!